Bog svima. Jennifer LeClaire ovdje s vama. Ovo je još jedno buđenje uživo, buđenje srijedom, gdje se posvećujemo o učenju o posredničkoj molitvi u malim dijelovima. Želim biti sigurna da se sjećate preuzeti aplikaciju. Pa morali ste je preuzeti jer gledate. Ali postavite obavijesti za tjedne obavijesti, molitveni izazovi i druge stvari. Pridružite se pokretu. Bilo bi nam drago da vas imamo. Sada smo u oko 110 nacija, ali želimo imati centre u svakom gradu na svijetu. Opremljujemo vas. Imate regionalnog trenera, imate obuku, dublju obuku, imate podršku zajednice i to se nastavlja. Pogledajte na awakeningprayerhubs.com new. Danas ćemo razgovarati o temi apostolske posredničke molitve. I čitam i objašnjavam iz svoje knjige Devotional za posrednike. Ako nemate tu knjigu, toplo je preporučujem. Ovo je transformativno za posrednike diljem svijeta. Ali molim vas, provjerite to. Danas ćemo odmah zaroniti. Oče, u Isusovo ime, zahvaljujem ti što si dobar, što si milostiv, što si apostolski, glavni apostol. Daj nam uši za čuti, srce za razumjeti, oči za vidjeti. Da uđemo u sfere molitve, koje smo čuli, ali nismo zakoračili ili smo zakoračili nesvjesno. U Isusovo ime. Amen. Ulazak u apostolsko posredovanje. Dopustite mi da vam pročitam stih iz Svetog pisma. 2 Korinčanima 12:12. Zaista, znaci apostola su se pokazali među vama, sa svom postojanošću u znacima i čudesima i silnim dijelima. Dakle, apostolsko posredovanje ima drugačiji zvuk od drugih vrsta posredovanja i drugačiju metu. Apostolska posredovanja jednostavno nisu ista. To je smjelije, drugačije, možda je ponekad agresivnije, autoritativnije. Ima drugačiju metu, ima drugačiji zamah. I zato zapamtite, riječi povezane s apostolskim u Svetom pismu dat će vam nagovještaj o samoj prirodi apostolskog posredovanja. Sada, ako ne znate ništa o apostolskom, onda vam ovo može izgledati pomalo strano, ali želim vas pozvati da pogledate moju školu apostola ili neke od apostolskih tečajeva na School of the Spirit TV. Sada, ako pretražujete Novi Zavjet, vidjet ćete riječi poput prenositi. Apostoli prenose. Pavao je rekao u Rimljanima, želim doći k vama, da vam prenesem neki duhovni dar, da biste mogli biti utvrđeni. Dakle, prenošenje je prijenos nečega božanskog, ono što vam Bog želi dati i on vam to može prenijeti izravno. Ali apostoli bi polagali ruke na ljude i prenosili. Pavao je prenio darove Timoteju. I tako još jedna riječ koju vidimo povezanu s apostolskim je potvrditi. Potvrđujući tebe i tvoj identitet, potvrđujući tvoje C, također aktivirati oče. Možeš također reći majka, pionir. Apostoli su pioniri. Znaš li kako znaš da si pionir? Jer imaš strijele u leđima. Apostoli su glasnici. Apostoli su ambasadori. I tako vidimo također riječi poput ojačati, planirati, zarediti i arhitekt. Pavao je rekao da je bio poput mudrog glavnog graditelja. Zar ne? I tako, apostolsko posredovanje gradi, apostolsko posredovanje jača, apostolsko posredovanje kako pionira, apostolsko posredovanje aktivira. I tada također vidimo riječi u pismu povezane s apostolskim, poput reforme, upravljanja, strukture, no i administracije. Tako apostolsko posredovanje donosi reformu. Apostolsko posredovanje vodi duhom. Apostolsko posredovanje bavi se strukturama i sustavima, možda demonskim sustavima. I tada također vidimo riječi povezane s apostolskim poput zahtjeva, gradnje, temelja, poslanika i ratnika. Tako apostolsko posredovanje postavlja zahtjev neprijatelju da to izbaci, da pusti stvari, utvrde se ruše. Apostolsko posredovanje gradi. Znate li da možete graditi kroz molitvu? Apostolsko posredovanje postavlja temelje na kojima se gradi.
Apostolsko posredovanje šalje riječ. Apostolsko posredovanje je često ratovanje. I tako su apostolski posrednici upravljački posrednici, što šta je drugačije od vladinih posrednika. Postoji mala razlika. Postoji preklapanje, manče je nacrtate 2 kruga, preklapanje u sredini. Ali apostolski posrednici su upravitelji, drugačije. I apostolski posrednici otvaraju put svojim pionirskim molitvama na teritoriju. Oni probijaju put, pioniri su na teritorijima. Ne možete biti pionir na teritoriju, ne možete biti pionir u službi, ne možete biti pionir u novom poslu. Znate, osim ako niste u posredovanju. Potrebna je molitva. Tako, apostolski posrednici oslobađaju strateško posredovanje nad teritorijima i skupinama ljudi. Apostolski posrednici su usmjereni na kraljevstvo, visokog nivoa, tvrdokorni ratnici koji unapređuju crkvu u svojoj određenoj regiji ili unapređuju Božju misiju. Na terenu unapređuju Božju misiju na tržištu. Apostolski posrednici imaju srce oca ili majke. I to znači da apostolski posrednici rade s Duhom Svetim kako bi podigli druge posrednike s jakim temeljem u intimnosti s Bogom, riječju i proročkim nadahnućima. Apostolski posrednici su posrednici za druge posrednike. Jeste li ikada čuli za to da postoji posrednik za posrednike? To je dio apostolskog mandata, biti majka, biti otac. Možda pokrivate druge posrednike, rast ćete u ovoj milosti. Ako vam Bog da milost. Nisu svi posrednici sposobni prihvatiti ove koncepte i principe, ali možda ćete ponekad ući u to, čak i ako to nije vaš glavni fokus. I dio toga je da ste posrednik za posrednike. Dakle, apostolski posrednici, slušajte, prenose svoja pomazanja, darove i znanje onima koje podižu. Ovdje govorimo o majčinstvu i očinstvu u molitvenom pokretu. Dakle, oni prenose stvari. Sada, molitva se hvata i uči. Možete uhvatiti stvari u molitvi. Možete uhvatiti pomazanja u molitvi. Možete uhvatiti stvari u molitvi, usred zajedničkoj ili osobnoj molitvi koje ne možete sami. Dakle, apostolski posrednici prenose svoja pomazanja, svoj dar i svoje znanje onima koje podižu. Sada vam prenosim znanje. Dakle, razmislite o tome. Pavao apostol bio je apostolski posrednik. Možete razaznati okus apostolskog posrednika u apostolskim molitvama, molio za teritorije i ljude. Čitajte Pavlove molitve. Imam tečaj na School of the Spirit TV pod nazivom Molitva apostolskih molitava ili izgradnja kroz apostolsku molitvu. I tako, molitva i posredovanje, oni su i sve posredovanje, molitva, to je drugačije. Moliš za sebe, posreduješ za druge ljude, ali posredovanje je oblik molitve. Tako je Pavao, na primjer, molio za otkrivenje Isusove ljepote i sudbine zaručnice, kako bi transformirao naše srce. Molio je za oslobađanje nadnaravne snage u srcu kako bi se iskusile Božje emocije. Molio je da Božja ljubav ispunjava naša srca, razlučivanje, pravednost. Molio je da spoznamo Božju volju, da budemo plodni u službi i da budemo ojačani u intimnosti s Bogom. Apostolsko posredovanje. Apostolsko posredovanje je samo jedan oblik. Ako biste imali spektar molitve, to bi bilo drugačije, na drugačijem mjestu nego molba ili izricanje dekreta. Iako apostolsko posredovanje uključuje proročke dekrete. Dakle, to je okus apostolskog posredovanja. Možda to svjedoči vama. Želim moliti za vas, ali želim vas podsjetiti, molim vas provjerite awakeningprayerhubs.com new. Ako ste u zemlji trećeg svijeta, možda ispunjavate uvjete za sponzorstvo, pa to provjerite. I pričekajte do sljedećeg tjedna za još jedno buđenje srijedom. Oče, u Isusovo ime, hoćeš li nam dati pomazanje za apostolsku molitvu? Hoćeš li nas podići kao apostolske vođe u posredovanju kako bismo mogli raditi na pionirskim planovima i svrhama na zemlji? I hoćeš li nam pomoći da podignemo druge da to čine? U Isusovo ime. Amen i amen. Ljudi, volim vas. awakeningprayerhubs.com. Pridružite se pokretu. Imate dan proboja. Cijeli svijet je u krizi, a znakovi vremena se ubrzavaju.
Nalazimo se u prijelomnom trenutku povijesti, a neprijatelj zna da mu je vrijeme kratko. Ali 2007. godine Bog me probudio nakon ponoći i govorio mom srcu o trećem velikom buđenju. Sada smo bliže nego ikad prije. Zato pozivam posrednike budnih da mi se pridruže u novom apelu. Pozivam ostatak molitvene ratnike da se okupe u jedinstvu kako bi potisnuli tamu koja napada crkve, obitelji i nacije. Neprijatelj bijesni. Veliko otpadništvo je u tijeku, ali Bog uvijek odgovara na ujedinjenu molitvu i post. Pridružite mi se i posrednicima u više od 100 nacija u Awakening Prayer Hubs. Zajedno možemo promijeniti tijek povijesti. awakeningprayerhubs.com. Pridružite se pokretu.